Na rubu Kotlina je smjestila se Požeška gora, nezaobilazno mjesto za sve ljubitelje pješačenja i trčanja. Upravo ovdje često se održavaju trail utrke, kao i poznat rock festival na kojem će nastupiti brojni bendovi. Pa ja bih volio da svi oni koji će doći kroz nekoliko dana ovdje osjete ono što mi osjećamo svaki puta kad dođemo ovdje. Dakle, to je jedno opuštanje. Ovdje smo na nekoliko minuta od grada, a zaista kao da smo otišli ne znam kamo daleko. Zbog blizine grada mnogi odluče svoje slobodno vrijeme provesti u prirodi. Na raspolaganju su im brojne ucrtane staze, kao i korisni savjeti o trajanju i težini pojedinih ruta. Vi ne možete organizirati nešto ovako i biti u ovome prostoru, a da ne poštujete ovaj prostor i da ga ne vidite kao neku budućnost, kao neku zalog koju moramo čuvati i koju trebamo razvijati. Trčanjem i pješačenjem po Požeškoj gori ne čuvate samo svoje zdravlje, već otkrivate ljepote ovog kraja uz prekrasne vidike na Zlatnu dolinu.